Postman Pat and his black and white cat. Early in the morning, just as day is dawning, he picks up all the postbags in his van. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat and his black and white cat. All the birds are singing and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy man. Everybody knows his bright red band. All his friends will smile as he waves to greet them. Maybe you can never be sure. There'll be knock, ring, parcels to your door. Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat and his black and white cat. All the birds are singing and the day is just beginning. Pat feels he's a really happy man. Pat feels he's a really happy man. Petova posebna dostava. Medo. Tu je! Bok svima, što ste naumili? Miša organizira piknik za medvjediće. I svi su pozvani. Sa svojim medvjedićima. Gle, navija za Pencaster United. To je baš lijepo. Ideš li ti na piknik, Bile? Ne, ja sam prestar za tako što. A osim toga, nemam ni medu. Oh, samo tren. Služba posebne dostave. Pet ovdje. Imam hitnu dostavu za tebe, Pet. Koliko brzo možeš doći? Krećemo, Bene. Buđenje, Jess. Vrijeme je za posebnu dostavu. Što li nas to čeka danas? Vidimo se, tata. Bog, dečki. Pet. Sigurno ne želiš ići na piknik, Bill? Ne, hvala. Ja se idem voziti na skateboardu. Pozdrav, ja sam Medo. Hoćeš li mi biti prijatelj? Dobro jutro, Ben. Je li to moja posebna dostava? Točno, za mladog gospodina Nick Bainsa u kafiću u Greendaleu. Medvjedić. Pritisni mu nos, hajde. Pozdrav, ja sam Medo. Hoćeš li mi biti prijatelj? Simpatičan Medo. Mora stići novom vlasniku do piknika za medvjediće do 1 sat. Dobro. Čekaj, Pet, imaš još jednu posebnu dostavu. Ovo je za Rozi kozu. Posebna dostava za Rozi? Ostavit ću je usput. Hajde, Jess. Medin pikniče, evo nas, stižemo. O, Nick, stiže tvoj prvi medo. Jesi li uzbuđen? Sigurna sam da je. Dobro da smo mu nabavile jednoga. Ne možeš ići na piknik za medvjediće bez mede, zar ne, Nick? Pa, zec se ne računa. Što misliš, mama, kad će Pet doći? Nazvat ću Bena. Eto, najedite se. O, to je Pet. Jutro, Pet. Imaš li moju posebnu dostavu? Zar to nije za Rozi? Da, to je novi poseban uređaj za navođenje. Zvono se stavi oko njenog vrata, pa ako odluta daleko od kuće, ono zazvoni i uključi alarm i... O, oprosti, Alf. Halo, služba posebne dostave? Reci. Jo! Vraćaj se u to, Rovco. Vrati se natrag.
Reci miši da ću ubrzo stići, Ben. Bok! Vraćaj se! Idem ja, Alfe! Vidimo se! Ej, Ted! Što si naumio? Zatvorio sam garažu na neko vrijeme zbog odlaska u ribolov. Hoćeš sa mnom? Ne mogu, Ted. Ne mogu stati. Imam jako posebnu dostavu. O, Evo ga! Bog, djeco! Imaš medvjedića. O, mogu ga dati Niku. Pa da! To nije medo, već zvono. O! Moli! Moli! Pozdrav, ja sam Medo. Hoćeš li mi biti prijatelj? Dobro, da vidimo sad to. O ne, nisi valjda. Jesi, ti ovco, pojela si zvono. Što ćemo sad? O, žao mi je. Zamijenio sam pakete koje sam nosio. Ali nekako ćeš to riješiti, zar ne, tata? Pa da, vi krenite na piknik, a ja ću donijeti medvjedića. Dobra ideja, Pet. Hvala. Sve u redu, Mira. Nik će dobiti medu na vrijeme, jer služba posebne dostave nikad ne kasni. Ej dovešću ti Rozi da je odmah pregledaš. Pojela je zvono. Zvono? Dobro, dovedi mi ju. Drži se, Rozi. Ben, imamo problem. Izgubio si plišanog medu. Da, kod Alfa je. Tako je. Nazvat ću ga i reći mu da dolaziš. Sretno! O, bok ljubavi. Mislila sam da si na pikniku. Ne mogu. Ja nemam... Pozdrav, ja sam Medo. Hoćeš li mi biti prijatelj? Polako, Ben. Kažeš da je došlo do zabune i da netko drugi ima zvono. A što je onda u mom paketu? Kažeš poklon za Nika. Medvjedić. Oprosti, Ben, moram ići. O, Rozi, pojela si medvjedića. Još malo, Jess. Uzet ćemo medu od Alfa i odnijeti ga natrag na piknik. Tko zna otkud taj medo? Iako bez uha izgleda kao nov. Sigurno ima veze s piknikom za medvjediće. Onda idemo u Greendale pa ćemo saznati. Ako idemo prečicom preko polja, brže ćemo stići. Dobro. pozdrav svima! Je li sve spremno za piknik? Još malo, Arture. Ne možemo početi, mama, dok ne dođe Nikov medo. Ne brini, Mira, tata će ga donijeti na vrijeme. Alo, Alf! Gdje su svi nestali? Što je to? Izgleda kao uho. Medino uho. A ovo izgleda kao punjenje.
Imamo trag! Idemo, Jess! Znači, pojela si zvono Rozi. Nije zvono, Amy. Nije zvono, nego je medo. Kakav medo? Gle, kraj potoka! To su Bill i Dorothy i nose medu! Pozdrav, ja sam Medo. Hoćeš li mi biti prijatelj? Možda ipak nisam prestar za medu. Nazvat ću ga Grizzly. O, na krznu ima blata. Malo ću ga oprati u potoku. Biće savršen. Dorothy, našla si medu! O, ne! Gle, Alf, jabuka, mrkva i malo ukrasnog papira. Nema nikakvog medvjeda. O, to je dobro. Ali ako ga nije pojela, gdje je? Vidiš li ga, Pet? Da, zapeo je u trci! Au, kako ćemo do njega? Čekaj, imam ideju! Mogu li posuditi tvoj pribor? Pa naravno, ali što ćeš loviti, Pet? Medvjedića, dođi! Eto, spremni smo za piknik, Miša. Pričekajmo još samo malo, Sara. Nedostaje nam još jedan medo. Samo polako! Op. Zamalo. Imam ga! O, bravo! Da. O, sad mi je nekako pokisao. I ostao je bez glasa. Sve se to da srediti s jednom iglom, koncem i sušilom. Ajmo! Ja ostajem. Možda ulovim još svojeg medvjedića. Kad ćemo moći jesti, Miša? Moj medo je gladan. Budi strpljiva, Lizi. Pet će uskoro stići. U pravu je Nick. Služba posebne dostave će brzo doći. Što se zbiva? To je duga priča, Alf. Ali imam tvoje zvono. O, hvala ti, Pet. Evo, više se neće gubiti. Jesi li saznao što je bilo s medom? Naravno, Alf. Gle, Gle što imam. Pozdrav, ja sam Medo. Hoćeš li mi biti prijatelj? dođite. Moramo požuriti na piknik. Evo ih. Imaš li ga, tata? Imaš li medu? Izvoli. O, prekrasan je. Zove se Grizzly. Malo je umoran. Danas je svašta doživio. Ovdje je zahvaljujući Billu. Hvala, Bill. Gle, Nick, vidi što imam. Pozdravi Grizzlija. Na kraju si ipak donio medu na piknik. Sljedeći put ćeš donijeti svog medu, ako ne budeš prevelik. Nikad nisi prevelik za mede. Služba posebne dostave. Zadatak obavljen. He's the